Jako teška utakmica, vidjeli ste, Pavlić je stvarno kompaktna, ima dosta dobrih igrača, uspjeli smo da, ajmo reći, neke njihove strane dobre zatvorimo, a naše smo iskoristili, tako da smo jako sada sretni smo pobjedili. Da, sigurno se vidi neki napredak, dosta smo složni kao ekipa, jako dobro djelujemo na terenu i vidite, stvarno, jako smo zadovoljni što ovako ide, nadam se će i u budućnosti ovako isto biti. Pobjedili smo protiv Austrije, sigurno je bila, nije bila loša utakmica, sigurno bolja nego u Irskoj. I šta reći, dvije utakmice pobjeđene, vrlo solidno igramo, odbrana dobro stoji, golman nam isto dosta pomaže. Moramo pohvaliti sve ove mlade igrače, pogotovo ove novi što su dolazili, oni se pomalo i polako sve više i više uklapaju i sigurno njima trebaju ići pohvale. Tako, bolje nije moglo ići, ako utakmica gore u Iskoj nije bila od najboljih, ali mislim neka treba je tako pobijediti. Mislim, mi smo to uradili i vrlo sam zadovoljni sa tih 6 bodova. Poslije utakmice sa Irskom gdje nismo igrali najbolje, ali smo sve jednu uzeli bodove, mislim da je danas bilo puno, puno bolje i organiziranije i mislim da smo zasluženo na kraju došli do 3 boda i idemo sa klubove sa 6 bodova, mislim da možemo biti prezadovoljni sa svim. Pa sigurno da smo odradili više od pola posla, sad treba će nam vjerojatno još jedna pobjeda da budemo sigurni, a možda ako se neki rezultati poklope, možda i manje, vidit ću. Ma sigurno da najvažnija 3 boda, dali smo, mislim da smo dali večeras svoj maksimum, bili smo umorni poslije te utakmice s Irskom, ali prošlo je sve u najboljem redu i presretni smo stvarno, dali smo svoj maksimum danas i drago nam je svima što smo pobjedili.